Za gradonačelnika Trebinja prije nekoliko dana izabran je Mirko Ćurić. Samo 4 dana prije tamošnjih izbora dubrovačku javnost šokirala je snimka na kojoj ovaj mladi političar sudjeluje na skupu na kojem su se pjevale četničke pjesme. Nisam iznenađen, naravno svak bira gradonačelnika koga smatra da treba izabrat, međutim to jasno pokaziva smjer kojim Trebinje želi ić. Svi smo svjedoci nedavno i pjevanja četničkih pjesama i nažalost u Trebinju se izgleda od 91. do danas nije ništa promijenilo i dok je tome tako nemamo mogućnosti za kvalitetnu i dobru suradnju, a mislim da je kvalitetna i dobra suradnja cilj svih onih koji se bave javnim poslom. Potrebica je još jednom ponovio kako suradnje s Trebinjem nema, posebno jer nikad nisu ni ponudili ispriku za razliku od Crne Gore s kojom su se odnosi normalizirali. Činjenica da će i Crna Gora, a i Trebinje uvijek biti naši susjedi. I puno je bolje da razvijamo dobre odnose, ali preduvjet za dobre odnose je jasan, a evidentno je da nakon ovakvog izbora u Trebinju do toga neće doći. Prošlo se ne smije i neće zaboraviti, a prevelika je žrtva podnesena da bi se preko svega prešlo. Oni su željeli da se mirimo i družimo po sistemu mir, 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 nitko nije kriv ili ko nas bre zavadi, a na takav način mi nećemo surađivati. Nas obvezuje žrtva ovoga grada, žrtva hrvatskih branitelja u Domovinskom ratu i sigurno nećemo dozvoliti da se izmirimo, a da ne podvučemo crtu na ono što se dogodilo i tragedija koja je bila 91. godine u našem gradu. Ovi izbori očito su pokazali smjer kojim će Trebinje nastaviti, samo ne treba zaboraviti koliko za ovaj dio susjedne države, posebno u gospodarskom smislu, znači Dubrovnik.